Sada pozivam našeg gvardijana, Frantu Čolu, da blagoslovi ovaj spomenik. Gvardijane, izvolite. U ime Oca, Sina i Duha Svetoga. Amen. Bog izvor svih blagoslova i svih dobara bio sa svima vama. I s duhom tvojim. Poštovana djeco, unuci, praunuci, rodbino, prijatelji, poštovatelji blagopokojnog Ante Župića, Bog je sve stvorio i sve uzdržava. Stoga svi događaji kojima on upravlja, pa i ovaj današnji, a i ljudska djela koja su dobra i prema dobru vode, potiču naša srca i usta da blagoslivlju Boga, početnika i izvor svih dobara. Ovim slavljem očitujemo svoju zahvalnost za djelo duha, uma i ruku našega umjetnika Ante, kao i svoju vjeru da onima koji se Boga boje i koji ga ljube sve pomaže na dobro, pa makar morali proći kroz pogibao i tamo. Mi uvijek i u svemu tražimo božansku pomoć. Stoga ne sumnjamo da prijanjanje uz volju Oca Nebeskoga možemo u Kristu sve činiti na slavu Božju. Sve što je stvorio Bog ljubi i čuva i blagoslivlje. Zamolimo ga da i nama udjeli svoj blagoslov, te nas okrijepi i podrži svojom utjehom. Ponizno stoga recimo, blagoslov tvoj, Gospodine, neka bude nad nama. Blagoslov tvoj, Gospodine, neka bude nad nama. Gospodine, ti si nam dao našega umjetnika Antu, da radeći duhom i rukama usavršava ovaj svijet. Nagradi ga vječnom ljepotom, molimo te. Blagoslov tvoj, Gospodine, neka bude nad nama. Gospodine, ti želiš da tvoje darove umnožiš